U Poliklinici Bagatin koristimo najčešće diodni laser, Asklepion, dakle, koji utječe na te dlačice iznad usnice, koje su najčešće tamne i vidljive. Dakle, ovaj aparat djeluje na matične stanice, odnosno na korijen, i na taj način on rješava problem, dakle, tih dlaka iznad usnice. I na taj način, dakle, dobijamo jedan dugotrajni rezultat, s tim da naravno prvo je potrebno napraviti par tretmana. Tretman kratko traje i praktički žena se može odmah vratiti nekim svojim svakodnevnim aktivnostima. Tako da ovo je definitivno jedan dobar tretman i definitivno ga preporučujemo više nego neko, dakle, drugo uklanjanje, dakle, ili pomoću različitih traka ili pomoću različitih smjesa. Dakle, zato je na ovaj način, dakle, prvo blaže djelujemo, dakle, ciljano na dlake i ne iritiramo toliko kožu koliko iritiraju druge metode koje također i kraće djeluju.